Da li Google Translate i dalje ono što je prije bilo, gdje su ljudi smijavali, radili razne fore i YouTube video o tome kako prevodi kritično? Da li to napreduje, ku to sve ide, kako će to izgledati za par godina i koje koristi možete izvući realno iz Google Translate-a? To će biti tema ovog videa. Ako se prvi put srećemo, ja sam Borna Zubar, započeo sam kanal 2019. Pričam dosta o tome kako zapravo uspjeti u životu i postići nešto novo i mislim da je dosta velika barijera za ljude jezik i razumjeti druge. E sad, Google Translate je nešto što vam sigurno može pomoći u tome, ali prije su se svi ljudi šalili na račun Google Translate da ne prevodi dovoljno dobro, jer se Google fokusira na to da prevodi riječ po riječ. I zapravo su funkcionirali kao riječnik, gdje imaš definiranu riječ i nađe se prijevod za nju u bilo kojem drugom jeziku. To se u zadnjih par godina promijenilo. 2016. su napravili prijelaz na Neural Machine Translation ili ti NMT, koji je oblik machine learninga ili ti računalnog učenja, u kojem zapravo računala sama sebe uče da postaju pametnija. I Google je tu prešao sa translata koji radi doslovce riječ po riječ i počeo se fokusirati na cijele rečenice. E sad, to je danas moguće zato što imamo internet i imamo ogromnu količinu informacija. I šta Google Translate zapravo danas radi je uzima ogromne količine tekstova, interakcija, blogova, knjiga i članaka na internetu i traži uzorke, traži patterne, traži nešto što se ponavlja, što je se više puta dogodilo, da bude siguran u to da vama daje ono što vi zapravo tražite, jel? I pokušava prevoditi u kontekstu, što znači sada ako upišete rečenicu, više neće biti prevođeno kao riječ po riječ, nego će biti uzeto sa interneta od milion različitih razgovora i prevedeno u smislu da paše bolje. Naravno, i dalje to nije 100%, i dalje to nije onako idealno ko što možete u interakciji s nekime sve prest, ali je puno, puno bolje nego što je bilo pred par godina. Postoji jedan cijeli odjel u Googleu koji se zove Google Brain i sastoji se od ljudi koji zapravo proučavaju kako napraviti strojeve inteligentnima i kako napraviti zapravo te programe i algoritme koje omogućavaju Google Translate-u da nauče taj ljudski govoreni jezik, jel, kako mi pričamo. Jer vrlo je jednostavno ukucati milijardu riječi i reći samo, aha, ovo je točni prijevod te riječi, ali čim dodate govor u kojem se ljudi na različite načine izražavaju, narječja, kontekste, moraju se uzeti u obzir različita pravila. I za većinu pravila ima dosta iznimaka. I onda je dosta teško zapravo za računala razumjeti točno sve što mi pričamo, zato još trenutno nemamo robote koji s nama pričaju. Ali dolazimo puno bliže tome. O tome ćemo pričati u ovom trećem dijelu videa u kojem ćemo proći malo kud to sve ide i kako će izgledati budućnost za Google Translate i ostale programe koji prevode ljudski jezik. Pokazat ću vam zapravo dvije stvari koje su jako korisne za ako koristite strane jezike i ako vam prijevodi dobro dođu. Prva je ako pišete recimo na engleskom u mailovima. Google Translate već ima toliko skupljenih interakcija i mailova koje ljudi međusobno pišu jedne drugima da automatski može dovršavati rečenice koje vi pišete. Naravno nije to savršeno, ali već se radi na tome da se može jako puno toga automatizirati. To vam naravno skraćuje vrijeme koje vam treba da napišete mailove i nekad čak može i pomoć da se bolje izrazite. E sad, druga opcija je direktno integrirana na internet, znači na API od stranica. Recimo, kada čitate novine, na vašem jeziku je sve vam jasno. No što ako hoćete pročitati članak na nekom drugom jeziku? Odete recimo na stranicu kao što je TechCrunch, na kojem je sve na engleskom. E sad, naravno, nemate vremena sve to prevoditi individualno, ali imate jednostavniju opciju, sada je integrirano da kad kliknete na desni klik, imate Translate opciju. I sad meni je namjesteno na engleski, ok, ali kliknete ovdje na ove tri točkice, choose another language ili ti odabere drugi jezik i možete se doslovce odabrati jezik na koji želite da vam se prevede. Kliknete hrvatski, Translate i onda mu u sekundi apsolutno sve prevede na hrvatski. I pogledajte da je zapravo dosta točno. Znakovi upozorenja za investitore, što pravi ekonomisti misle o kriptovalutama, svemirski teleskop James Webb snima selfie, velik korak prema novoj, prema svojoj prvoj pravoj slici. SpaceX starši postavlja mnogo pitanja oko velike rakete tvrtke, to je Rocket Company, tu je malo krivo preveo, jel? Ali možete razumjeti apsolutno sve zapravo na bilo kojem jeziku. Odite na neki jezik kojeg uopće ne razumijete, koji vam nije blizak poput engleskog. Naprimjer, ako odete na neku japansku stranicu na kojoj apsolutno ništa ne razumijete i dalje imate opciju Translate, Creation i evo ga, sve je prevelo. Nacionalna medijska usluga koja kuplja sadržaj živo poput najnovijih vijesti. I vi odjednom možete čitati apsolutno sve na japanskom. Po meni, najveća korist koju vi možete imati od svega toga je recimo ako tražite posao negdje drugdje i niste toliko dobri sa engleskim, ne znate što se točno traži od vas i ne znate da li se možete zapravo prijaviti na taj posao, po meni je tu Google Translate fenomenalan jer možete doslovce napraviti ovako nešto. Recimo da ste otvorili stranicu Indeed i ukucali Google u Irskoj, izbacit će vam sve poslove koje su trenutno u Irskoj Google otvoreni. Otvorio sam ovdje jedan posao u business developmentu, čime se ja trenutno bavim. Možete doslovce kopirati cijeli tekst, ubaciti ga u
Google prevoditelj i on vam trenutačno izbaci skroz detaljan prijevod svega, jel? Znači nije riječ po riječ više, dobite prijevod vezan za kontekst, što znači da će vam svaka rečenica tu imati smisla, više manje, ako se nađe neka riječ koja nije dobro prevedena, vrlo vjerojatno ćete moći iz konteksta izvući šta se tu nije dobro reklo. Zapravo se time otvarate za puno veće internacionalno tržište i puno više toga vam je dostupno na internetu i za osobnu korist. Još jedna ogromna korist koju možete imati u Google Translate-a je što vam može izgovoriti ono što ste napisali. Ima opciju da samo kliknete i on vam pročita taj tekst na drugom jeziku ili na vašem, jel? Što vam je super za ako želite vježbati novi jezik, pogotovo ako se pripremate recimo za razgovor za neki posao koji je na primjer na engleskom i trebate čuti zapravo ono što želite reći. I puno će vam lakše biti prilagoditi se jer ćete znati točno kako se nešto izgovara i bit ćete puno spremniji. Na primjer. Make sure to subscribe to my YouTube channel. Osim toga, neki koriste Google Translate da nauče strani jezik. Ja nisam baš veliki fan toga jer mislim da nije dovoljno samo pamtiti riječi i naći prijevode, jer po tome bi onda znali sve jezike zapravo savršeno po filmovima i serijama koje gledate, ali o tome ćemo pričati u jednom drugom videu. Mislim da je za poslovne svrhe zapravo najbolje jer možete biti u komunikaciji sa nekim stranim klijentima i otvoriti tržište za vaše poslovanje doslovce na cijeli svijet. Ne mora biti savršen prijevod, ali u poslovnom svijetu se to tolerira. E sad, veliko pitanje je kud to sve ide. I taj dio mi je zapravo jako interesantan jer mislim da ono što ćemo prvo vidjeti od ovih svih razvoja u toj tehnologiji je naravno da će postati još detaljnije i da će Google nastavljati učiti svih konverzacija koje mi imamo na internetu. Drugo, mislim da ćemo dobiti nekakvu aplikaciju ili sami Google Translate koji će trenutačno moći prevoditi govoreni jezik. Što znači da ćete vi držati mobitel u ruci i pričati sa nekim Japancem i reći na hrvatskom: Bok, ja sam Borna, vodim svoj YouTube kanal, hoćeš li se subscribe-at? I čim mi završimo rečenicu, Google Translate ćemo trenutačno na japanskom početi to govoriti. I moći ćemo doslovce bilo gdje na svijetu hodati okolo i pričati s bilo kojim ljudima. Što bi bilo zapravo fenomenalno, ja mislim da tako povezati svijet bi bilo genijalno da to možemo tako u sekundi napraviti, jer trenutno je to dosta velika prepreka i ljudi obično plaćaju simultane prevodioce. To je dosta težak posao, ako se niste s time susreli, jako je teško zapravo trenutačno prevoditi dok slušate, jel? Ako to uspijemo automatizirati, to bi bio veliki korak za ljude unaprijed i mislim da bi se tu svijet još više povezao. Primijetili ste da dobijamo više ovih kućnih uređaja koji se aktiviraju na glasovne zapovjedi, ono tipa Hey Alexa ili Hey Google, koje imate doma i koje vam zapravo mogu poslati mail ili naručiti nešto ili napraviti reminder, postaviti alarm. I to je sad sve dosta onako početna bazična tehnologija, ali mislim kuće to sve ići je da ćete doslovce moći pričati sa tim AI-em ili ti umjetnom inteligencijom koja će biti iza toga i da ćete moći voditi razgovore sa robotima, jel? Sad ne želim ulaziti u duboku raspravu o tome sad, o toj temi, jer bi nam trebalo previše vremena da uđemo u to šta će se događati sa tim robotima i tom umjetnom inteligencijom i to, za neke je to jako strašna tema, neki se tome jako vesele. Preporučujem vam, ako vam je ta tema interesantna, da si pogledate video na kanalu koji se zove Cold Fusion, koji je napravio o robotima, gdje su sada i u jednom trenutku se dotaknuo tog dijela umjetne inteligencije i automatiziranog pričanja, gdje umjetna inteligencija je već na dosta dobrom putu da može normalno razgovarati s nama, čak i više nego normalno, gdje može jako onako racionalne, inteligentne komentare napraviti i voditi razgovor, tako da mislim da ćemo u sljedećih par godina vidjeti toga puno, puno više. Ja mislim da je Google Translate fenomenalna stvar koja može jako pomoći u životu da se snađete, pogotovo ako poslovno radite sa ljudima koji nisu iz vašeg govornog područja, ako putujete negdje da možete prevesti. Mislim da će to sve samo još ići naprijed, da je zapravo vrlo korisna stvar. Hvala vam lijepo što ste gledali, pacite pogledi na ostale videe na mom kanalu, subscribe-te ako još niste, vidimo se u sljedećem videu.